društva funkcioniraju i da će na kraju dakle predstavnici društvenog, političkog i gospodarskog života, kao i ostali uvaženi gosti sudionici petog hrvatskog radijskog foruma. Da, vrijeme koje svjedočimo zasigurno je daleko od onog što smo predviđali, kako svojim dugoročnim, a čak i u srednjoročnim planovima. Vrijeme prepuno izazova i situacije za koje ne vrijede već isprobane formule. Istovremeno, to je vrijeme u kojem smo na najbrutalniji mogući način mogli provjeriti koliko su naši poslovni koncepti otporni na velike tržišne utjecaje i promjene ponašanja krajnjih korisnika. Djelatnice i djelatnici, nakladnici, koristim ovu priliku odmah čestitati dan radija, dan prvog velikog elektroničkog masovnog medija, vjerovatno i najotpornijeg medija. Rekli su da je zlatno vrijeme radija prošlo sa dolaskom televizije, ali zlatno vrijeme radija traje i trajati će. Bez presedana povijesti i moram priznati da je začuđujući otpornost, kolega Đurić je to malo prije spomenuo, otpornost medijskog sustava na na utjecaj pandemije koju je napravila u kompletnom svjetskom gospodarstvu. Ja čestitam svim medijskim djelatnicima na tom uspjehu. Između ova dva foruma, najvažnije mi se usudio reći u medijskoj industriji što se dogodilo, to je novi zakon o elektroničkim medijima. Ovih dana u javnoj raspravi su pravilnici koji će implementirati politike novog zakona i ja vas pozivam sve nakladnike, sve djelatnice i djelatnike medijske u Hrvatskoj da se odazovu javnoj raspravi, da sudjeluju u radnoj raspravi kako bi ovaj zakon implementirali na što bolji način i kako bi pomogli da ova naša industrija napreduje unatoč svim novim okolnostima o kojima govorimo. Ernst Young je nedavno radio jednu studiju gdje je zapravo pokazao nam je da kreativne i kulturne industrije u EU ostvaruju prihode od 650 milijuna eura, zapošljavamo gotovo 8 milijuna ljudi u EU, prije početka ove krize naravno. To vam predstavlja otprilike gotovo 5%, ti prihodi predstavljaju gotovo 5% društvenog proizvoda EU. Često se spominje da je Kalifornija država izdvojena iz SAD-a da bi bila zapravo jedno od pet najvećih gospodarstava, a ja mislim da vi svi znate koja je zapravo, koji sektor je u Kaliforniji najjači i zahvaljujući kojem je zapravo Kalifornija uspješna. Mi često kažemo da želimo od Metkovića napraviti Kaliforniju, želimo, ne znam, Kaliforniju na Braču, ali mi želimo Kaliforniju i kreativnim industrijama i to je ono što mi želimo. Unaprijed svima svjetski dan radija. Druga je godina u kojoj se nalazimo, a da traje pandemija koronavirusa, no drago mi je odavde vidjeti da je više ljudi, a manje maski. To je možda neka i dobra poruka danas. Više manje, evo, govornici prije mene su dosta bitnih stvari rekli. Ja bih rekao, ove dvije godine prošli smo dosta jedan težak put. Nastojali smo intervenirati u sektor kulturnih i kreativnih industrija i pomoć. Nismo to napravili sami. Napravili smo to zajedno sa Agencijom za elektroničke medije, zajedno sa Ministarstvom gospodarstva, Ministarstvom financija, podešljačima i vezama HAMAG BICRO-a. To su sve institucije i ljudi koji su pomogli da osmislimo cijeli set mjera kako bi ublažili posljedice pandemije. Thank you.
Dakle, nema tog robota, možda će to stvarati glazbu.